Pa ja hoću hojela. Nada u oporavak ne posustaje i ako ovih dana prodavačica voća gospođa Guan nema mnogo kupaca. Svoju trgovinu u Pekingu drži otvorenom i vjeruje da će joj dolazeća lunarna nova godina donijeti sreću. Firme poput restorana u posljednje vrijeme bolje posluju. Otkad je vlada ublažila mjere vezane za COVID, više je kupaca. Ali ja prodajem voće i orašćaste plodove i prodaja još nije toliko dobra. Ako nešto nije svakodnevna potreba, ljudi su oprezniji s potrošnjom jer nemaju viška novca. Širenje epidemije u Kini je posljednjih tjedana smanjilo potrošnju. Milijuni ljudi zaraženi su virusom, mnogi su ostali u kućama u nadi da će ga izbjeći. Vlada kaže da je situacija pod kontrolom. U prosincu je pao izvoz, a tvornička proizvodnja zabilježila je najveći pad od vremena dugotrajnog lockdowna. U dijelovima zemlje je frustracija zbog ekonomskih problema ključa. U ovoj tvornici u središnjoj Kini policija se tijekom vikenda sukobila s radnicima koji su prosvjedovali zbog otpuštanja i niskih plaća. Analitičari kažu da COVID izazovi kineske ekonomije imaju globalne implikacije. Neke od najvećih svjetskih kompanija, od autoindustrije do proizvođača pametnih telefona, suočavaju se s prekidima isporuke iz Kine. Apple navodno planira dio proizvodnje iz Kine prebaciti u Indiju i Vijetnam. Analitičari kažu da će to postati rastući trend. Na neki način ovdje se može predvidjeti samo to da je situacija nepredvidiva i to je problem koji sve muči. Ako uporedite Kinu sa drugim zemljama u jugoistočnoj Aziji, možete vidjeti da su njihove politike mnogo predvidljivije. Nisu preduzimale tako ekstremne mjere za kontrolu pandemije i njihova je praksa u osnovi bliža onoj u zapadnim kompanijama. Ekonomisti predviđaju da bi Kina, nakon što je zaraza koronavirusom dosegla vrhunac, mogla ostvariti godišnji rast od približno 5 umjesto predviđenih 8%. Za kompanije koje se oslanjaju na kinesku potrošnju i proizvodnju, pitanje je koliko dugo mogu čekati na oporavak.